Evo, dobar dan svima. Hvala što ste se odazvali opet na pres konferenciju i hvala na ovom odazivu s obzirom da je veliki interes javnosti za sve što se događa u Karlovcu i da je ovo postala sad nacionalna tema koju zapravo prate iz svih uglova s obzirom da su nastale velike štete koje su bile financirane sa europskim novcem. Što se tiče prve točke, dakle, postavlja se pitanje do kad će gradonačelnik Mandić tako nabijati tužbe gradu Karlovcu. Osim prošlotjedne super nove koja se dogodila gdje će biti 1 milijun eura troškova, osim još ranije one Veble afere između Veblea i Mrzljaka, osim gospođe Sande Kočevar koja je bila tužila grad zbog namještanja natječaja i sustav cijeli koji je bio u samom muzeju. Ono što je novina da je Katarina Malenica da je tužila Vik. To je bilo jedno od vaših pitanja prije neko od presica, šta je sa gospođom Malenicom. Dakle, ona je tužila Vik i tužila je Mandića, dakle, što se tiče samih svih procesa koji su se događali. Ova je informacija dobivana preko Odbora za gospodarstvo, s obzirom da sam tamo u Hrvatskom saboru i da Odbor za gospodarstvo nadzire određena poduzeća koja sudjeluju i surađuju sa Vikom. Prema tome, to je novi trošak koji će građani Karlovca, nažalost, morat platiti. Što se tiče ovog što je izašlo prošlog tjedna, 300.000 eura, dakle to je dodatni sad trošak Karlovčana. To prije svega nije dostatno da se sruši vojarna tamo na Jelačićevom trgu, a kamoli da se izgradi, dakle, odnosno da se obnove poslovni, odnosno privatni objekti u samome Karlovcu. Ono što je zapravo zanimljivo u tom smislu je da je došlo do preobrata, a to je da je Vik Karlovac cijelo vrijeme u svojim priopćenjima zapravo govorio da je izvođač i da je nadzor kriv za izvođenje radova. Ovo ću samo reći da je ovo namjerno ometanje presice od strane gradonačelnika kako ne bismo mogli funkcionirati i ovo je klasično ometanje slobode govora, jer nikad nije bila na ovakav način košnja trave. I u 10 sati kada je presica Mosta, kada je treba izlaziti istina o poslovanju Vika i gradonačelnika Mandića, onda se slučajno nađe košnja trave. Volio bi da to uđe u zapisnik. Ovo nisu slučajnosti, mi već imamo nekoliko presica ovdje ispred Vika i baš je sad košnja trave izašla van. Dakle, što se tiče 300.000 eura, dakle, to je premalo da bi se financirali troškovi. I došlo do preobrata gdje je zapravo gradonačelnik kao takav priznao krivicu za izvođenje radova, jer mjesecima je zapravo bilo rečeno i govoreno kao da je izvođač radova i nadzor da su krivi. U jednom trenutku gradonačelnik kaže mi ćemo sad početi financirati. Zašto ćeš ti financirati? Zašto ne ideš na sud ako si tako siguran da su izvođači i nadzor da su bili krivi, nego si ti sad odlučio financirati, zapravo preuzeti cijelu odgovornost što zapravo i pripada, jer je jedna od ključnih stvari je tko je dao građevinsku dozvolu na temelju koje je izvođač radio radove i to gradonačelnik kao takav zna. Prema tome, dodatni troškovi će biti zapravo tužba od jedne od zaposlenice ovdje u samome Viku. Nadalje, važna stvar u priopćenju je sam Vik, odnosno Vukovojac i Mrzljak. Dakle, oni su lagali u zadnjem priopćenju. Prije svega, oni su manipulativno izlazili sa podacima u zadnje 2 presice. U prvoj presici su rekli samo da je grupa 1. Kad smo pokazali da znamo da aglomeracija ima 5 grupa, tada su išli po grupama govoriti kolika je zapravo stopa uspješnosti spajanja korisnika iz sustava septičke jame na javnu kanalizaciju. I onda su zapravo došli s podatkom, i to je bitno sada za vas, zašto je laž? Zato što su izašli sa grupom 4, da je na 95% korisnika, da su spojili, a oni zapravo ne znaju da mi znamo da je grupa 4 upravo Zvijezda. Što je laž? Evo, mi smo jučer bili sa ljudima, ušli smo u Kukuljevićevu 3, razgovarali smo sa gospođom Katicom, danas imamo dogovorena snimanja unutar kuća koja su stradala zapravo u samoj aglomeraciji, odnosno sa vibracijama koje su nastale. Dakle, prije svega vi ne možete ni spajati korisnike dok vi ne obnovite radove, odnosno kad vi zapravo obnovite radove na oštećenjima koje su nastale.
ta oštećenja, odnosno sanacije, uopće nisu krenula. Mi smo bili jučer i na Jelačićevom trgu i dakle u Haulikovoj, bili smo tamo pored pravoslavne crkve gdje se može dogoditi da će se vojarna u jednom trenutku koja je pukla na pola, da će se srušiti zapravo na pravoslavnu crkvu. Prema tome, tamo sanacije nikakve nisu krenule. Nadalje, dobit će još jednu kaznenu i prekršajnu prijavu cijela uprava Vika. Koji je razlog? Iz razloga što su 25.3. izašli van i donijeli su konačno plan poslovanja. Plan poslovanja sukladno Zakonu o vodnim uslugama vi morate donijeti sa 31.12. prethodne godine za buduća razdoblja. Oni to donose krajem 3. mjeseca, što znači da je to znači da im je ilegalno poslovanje kompletno, ne samo za nabavu za što su već dobili kaznenu i prekršajnu prijavu, dakle, nego cijelo poslovanje im je nezakonito. Zašto? Ako vi sa protekom vremena u 4. skoro mjesecu, a danas je 1. april i nije to nikakva prvoaprilska šala, ako vi tek 1.4. donosite plan nabave i plan poslovanja, to znači da vi niste dobro isplanirali poslovanje, što znači da će vam apsolutno sve kasniti, plus nezakonito je. Jer zakon nalaže da sukladno člankom 23 i 27 vi morate zapravo taj plan donijeti krajem godine. Što se tiče, jako važna stvar za poslovanje. Gospodina Mrzljaka nema već tjedan dana u firmi. Ne znamo šta se događa. Dakle, koji je problem sa gospodinom Mrzljakom? Želimo mu sve najbolje, da ne bi ispalo da mi imamo nešto privatno protiv gospodina Mrzljaka. Međutim, ako je to nešto dugoročno, pretpostavljam da ima veze sa time što je gradonačelnik konačno priznao krivicu na gradu i na Viku, da su oni zapravo krivi za cijelu situaciju u Zvijezdi i da to jednostavno čovjek možda nije mogao podnijeti, ne znam. S druge strane, bili smo čak i kod gospođe Katice doma. Bili smo kod gospođe Katice doma. Ukoliko se strop sruši gospođi Katici, dakle, odgovarat će i gradonačelnik Mandić, a i cijela uprava na čelu sa Vukovojcem i Mrzljakom, s obzirom da žena živi u opasnostima za svoj život i mora dnevno migrirati, odnosno na tjednoj bazi, ići na relaciju Slunj i Karlovac da joj se možda nešto ne bi dogodilo. Ja bih volio da je ovo sve snimite, jer ovo su sve distrakcije kojim se pokušava ušutkati istina ovdje u ovome gradu. No neće uspjeti, s obzirom da prijavili smo apsolutno sve što se događalo u ovome tu gradu. Najvažnija stvar zbog čega mi to govorimo sve je da Karlovac neće završiti sa svojim procesom i projektom aglomeracije do kraja ove godine. Problem je što, evo, to je potvrđeno bilo sa zvanjima da je gospodin Matija rekao da odlazi, znači odlaze oni. Nema sada ni gospodina Mrzljaka, gospodin Vukovojac to ne može voditi, izbija mutna voda po cijelom Karlovcu, unatoč ovim smetnjama. Nadalje, dakle, kasni plan nabave koji je nezakonit, plan poslovanja koji je nezakonit i dobivaju dodatne tužbe za svoje poslovanje. Zadnja stvar prije nego što preuzme gospodin Krajcar. Dakle, u istupima, koliko sam vidio kod gradonačelnika, Most on stavlja u istu skupinu sa Možemo, što nema nikakvog smisla ni nikakve istine. Dakle, što se tiče samog gradonačelnika Mandića, snimite ovo sve. Slobodno snimite ovo. Na ovakav način se pokušavaju riješiti svake osobe koja govori istinu u Karlovcu. Samo što ja nisam u HDZ mladeži Karlovca, da će me se pritiskat, jer i meni bitni su Karlovčani i voda i kanalizacija, a ne ovakvi postupci koje smo viđali prije 1991. godine. No pala je Jugoslavija, pašće i oni. Padaju sa 1.6. će past i gradonačelnik Mandić i past će vijeće grada Karlovca upravo zbog ovakvih stvari, gdje je ovo zapravo pokazatelj slabosti kod gradonačelnika Mandića i njegove gradske uprave. Važna stvar, a važna je zapravo,
Znači, gradonačelnik Mandić zbog, dakle, Most i mene osobno stavlja u korelaciju s Možemo, što nije nikakva istina, nemamo veze s time. Gradonačelnik Mandić je skoro postao fratar. To, ja ne znam koliko ljudi to zna. Dakle, skoro je postao fratar i pred vječne zavjete je izašao iz samostana van. Što ne bi bila nikakva stvar da ta osoba nije glasovala za Istanbulsku konvenciju i rodnu ideologiju. Nevezano šta tko misli o Istanbulskoj konvenciji, to je proturječni stav i prijetvorni život koji se sada preljeva na život Karlovčana u smislu novčanika, u smislu životne opasnosti, u smislu progona i u smislu da je ovo pokušaj slanja poruke da će zastrašiti bilo koju osobu koja će govoriti istinu o Viku i koja će govoriti istinu o gradskoj upravi gradonačelnika Mandića.